Kako se ide u shopping? Vrlo jednostavno. Idete u shopping na pazar. Prvo sam došao i naručio porciju ćevapa. Jer kad se ide u shopping, nikad na prazan stomak. Uvijek pun stomak. Kad sam pojeo svoje ćevape, onda sam krenuo u shopping. Ovdje imamo baklju. Ne tako malu baklju. Svi misle da sam platio 100 kuna. Jedna osoba je mislila čak i 150. Ali ne, ova baklja nije 100 kuna. Ova baklja nije ni 150 kuna. Čak što više, ova baklja nije ni 50 kuna. Premda je prodavač tražio svoju izvjesnu cijenu, nakon dužeg pazarenja, što bi rekli, i cjenkanja, dobio sam ovu baklju za 10 kuna. 10 hrvatskih kuna. To je posao. To je šopingiranje. Sljedeće. Nije to sve. Imamo tu i kesicu iz šopinga koju smo donijeli kući. Što se nalazi u kesici? Ups! Set božićnih lampica. Ovaj je set božićnih lampica koji se za božićne i novogodišnje blagdanje prodaje po 50 kuna i jedan set. Imamo 100 božićnih lampica. Ali ja ove lampice nisam platio 50 kuna. Ja ove lampice nisam platio ni 30 kuna. Vjerovali ne, ja sam ove lampice platio 5 kuna. 5 kuna. Nove. Made in China. Čao Mao dinastija. Već sam uštedio za Božić. 5 kuna set od 100 lampica. Već sam uštedio. A tek je 11. mjesec počeo. Ko bi reka da mi glava nije samo za frizuru nosit. Što još imamo u kesici? Ups, šuze. Šuze. Imamo i šuze. Neke vijetnamske ispaljene zemlje Vijetnam šuze. Mogli bi proći 120, 110, 100 kuna čak. Vjerovali ili ne? Nakon mog upornog cjenkanja, pazarenja na pazaru, ove nove, glanc nove šuze, 10 kuna, 10 kuna, 10 kuna. Skeli i Madar bi se zabrinuli. Tako se ide u shopping.